Dobar dan. Dobrodošli u matematiku 8. razreda. Danas je na redu razlika kvadrata. Moje ime je Lahorka Havranek-Bijuković. Nakon ove lekcije moći ćete opisati vezu razlike kvadrata dvaju brojeva i umnoška zbroja razlike tih brojeva, navesti formulu za razliku kvadrata, geometrijski objasniti formulu za razliku kvadrata i primjenjivati formulu za razliku kvadrata u praktičnim situacijama iz svakodnevnog života. Što se tiče uputa za rad, pripremite papir i olovku, džepno računalo ćete koristiti ako vam bude potrebno, pažljivo slušajte video lekciju i po potrebi zaustavite video ako želite riješiti primjer i zadatak sami, riješite kviz ili zadatke na kraju lekcije i po potrebi se vratite i pogledajte ponovno dijelove lekcije ako nešto niste dobro razumjeli. Promotrimo prvi primjer, nazvali smo ga garderobni ormar. Ana se useljava u novu kuću sa svojom obitelji i dobit će novu sobu. Ono što je njezina velika želja jest garderobni ormar, odnosno prostorija za potrebe njezine odjeće, njezinih cipela i sl. Soba ima dimenzije 3,8 puta 3,8 metara. Garderobna prostorija je nešto manja 1,8 puta 1,8 metara. Ono što je Anina želja jest da ostatak sobe, koji znači nije garderobna prostorija, u potpunosti prekrije po podu tapisonom. Koliku površinu mora prekriti? Ako napravimo jednu skicu iz tlocrta, vidjet ćemo da je naša soba kvadratnog oblika, duljine stranice 3,8 metara, a unutar nje će se smjestiti u kutu garderobna prostorija, koja će također biti kvadratnog oblika, sa duljinom stranice 1,8 metara. Ono što nas zanima je najprije površina cijele sobe. Površina cijele sobe, s obzirom da je oblika kvadrata, je 3,8 na kvadrat. Površina garderobne prostorije, koja je također oblika kvadrata, je 1,8 na kvadrat. I sad je pitanje kolika bi bila površina ostatka sobe. Očito je da moramo oduzeti od površine cijele sobe površinu garderobne prostorije. Ako sada idemo računati, najprije bi prema redoslijedu računskih operacija kvadrirali, dobili bismo decimalne brojeve koje bismo oduzeli i rezultat bi bio 11,2 metra kvadratna. Ono što se sada pitamo, možemo li to izračunati jednostavnije, što znači bez kvadriranja? Naime, ako dobro pogledate ove brojeve, oni su prilično ružni, da se tako izrazimo. Znači, postoji li neki jednostavniji, elegantniji način da to napravimo bez kvadriranja? Promotrimo sljedeću sliku. Ovo je ponovno tlocrt naše sobe, zajedno sa garderobnom prostorijom, ali smo sada ovaj zeleni dio podijelili na dva dijela. Ta dva dijela su sada trapezi, dakle četverokuti koji su trapezi. Prepoznajemo ih po paru paralelnih stranica, dvama krakovima, i ajmo vidjeti dimenzije. Znači, što se tiče ovih duljih osnovica, one su jednake duljini stranice kvadrata, odnosno cijele prostorije. To je 3,8. Što se tiče kraćih osnovica, one su jednake duljini stranice garderobne prostorije na našoj skici, dakle 1,8. Preostaje nam izračunati koliki je ovaj krak, dakle pri pravome kutu. Čemu je to jednako? Razlici između 3,8 i 1,8, jednako vidimo i ovdje, 3,8 minus 1,8, što je u stvari 2 metra. Ajmo sada ovaj zeleni dio malo reorganizirati, dakle promijeniti raspored, pa ćemo ga prvo označiti sa prvim trapezom i drugim trapezom. Drugi trapez ćemo pomaknuti u položaj tako da se spoji sa prvim trapezom na malo drugačiji način i dobili smo u stvari jedan lik, četverokut, koji je pravokutnik. Što su mu duljine stranica? Ajmo najprije zapisati ono što znamo. Dakle, ovo je 1,8. Ovo je 3,8. Sve zajedno čini 3,8 plus 1,8. Ove dvije susjedne stranice su jednake razlici 3,8 minus 1,8. Ako sada idemo računati površinu ovog zelenog dijela u obliku pravokutnika,
trebamo samo pomnožiti duljine njegovih stranica. A to su 3,8 plus 1,8, znači dulja stranica, i njoj susjedna kraća 3,8 minus 1,8. U prvoj zagradi rezultat je 5,6, u drugoj zagradi je rezultat 2. Množimo 5,6 puta 2, puno elegantnije nego da kvadriramo i dobijemo 11,2 metra kvadratna. Ono što ćemo sad uočiti jest najprije da kad računamo pomoću kvadrata, pomoću kvadriranja i oduzimanja površina, dobijemo decimalne brojeve, rezultat je 11,2 metra kvadratna. Kad računamo površinu pomoću pravokutnika, dobijemo u stvari umnožak dvaju brojeva, od kojih je jedan decimalni broj, a drugi u ovom slučaju ispao prirodan broj. I to je 11,2 metra kvadratna također. I sad što možemo primijetiti? Rezultati su isti. Znači površina je ista kako god smo je računali. Također to znači onda da i ovdje 3,8 na kvadrat minus 1,8 na kvadrat mora biti jednako umnošku 3,8 plus 1,8 i 3,8 minus 1,8. Znači ono što vidimo zapisano riječima jest da je razlika kvadrata brojeva 3,8 i 1,8 jednaka umnošku zbroja i razlike tih istih brojeva. Promotrimo sada općenito ovaj slučaj. Znači, zamislimo da imamo kvadrat kojemu je duljina stranice A i jedan manji kvadrat unutar njega koji ima duljinu stranice B. Reorganiziramo ovaj zeleni dio u oblik pravokutnika, označimo sve potrebne elemente i što možemo zaključiti? Da je površina ovog zelenog dijela na prvi način izračunata jednaka razlici kvadrata duljina stranica, dakle A na kvadrat minus B na kvadrat, dok ako ju zapišemo na drugi način, odnosno koristeći formulu za površinu pravokutnika, dobijemo da je to a plus b u zagradi puta a minus b, gdje je a plus b duljina dulje stranice pravokutnika, a a minus b duljina kraće stranice pravokutnika. Dobili smo formulu za razliku kvadrata. Kažemo da smo geometrijski dokazali formulu za razliku kvadrata. Kako biste malo bolje razumjeli geometrijsko objašnjenje formule za razliku kvadrata, pogledajte ovaj aplet u GeoGebri na linku koji vam je prikazan na slajdu ili uđite u samu aplikaciju pomoću QR koda. Sad kad smo geometrijski objasnili razliku kvadrata, odnosno formulu za razliku kvadrata, zapišimo točno ono što vrijedi. Razlika kvadrata dvaju racionalnih brojeva jednaka je umnošku zbroja i razlike tih brojeva. Zapisano formulom to izgleda ovako. Kažemo da smo razliku kvadrata rastavili na faktore. Ovo je razlika kvadrata, a ovo su faktori. Mislim da je sad sasvim jasno da kvadrat razlike nije jednak razlici kvadrata. Razmislimo zašto. Razlika kvadrata jednaka je umnošku zbroja i razlike dvaju brojeva, dok je kvadrat razlike jednak u stvari umnošku razlika tih dvaju brojeva. Kako bismo to još malo bolje razumjeli, pogledajmo naš izraz, znači umnožak zbroja i razlike. Mi smo sad vidjeli da bi on trebao biti jednak razlici kvadrata. Znamo kako množimo dva binoma, tako da izmnožimo svaki član sa svakim. Pa krenimo. A puta a je a na kvadrat. A puta minus b je minus ab. Plus b puta a ili ti plus ab zbog komutativnosti. I minus b na kvadrat. Ovdje uočavamo dva suprotna broja. Minus ab i ab. Možemo ih precrtati jer je njihov zbroj jednak nuli. I što nam preostaje? Preostaje nam razlika a na kvadrat minus b na kvadrat. Preostaje nam razlika kvadrata. Kažemo dakle da smo algebarski dokazali formulu za razliku kvadrata. Ovime sada uz geometrijsko objašnjenje imamo i algebarsko objašnjenje zašto naša formula za razliku kvadrata vrijedi.
Pa krenimo sa primjenom formule za razliku kvadrata. Prikažimo umnožak zbroja i razlike u obliku razlike kvadrata. Ovdje na ovome slajdu imamo dva primjera. Prvo, što ćemo napraviti? Uočit ćemo koji nam se brojevi pojavljuju. Pojavljuje nam se x u prvoj zagradi i u drugoj zagradi, pojavljuje nam se 2 i pojavljuje nam se 2 u drugoj zagradi. Primjećujete da je u jednoj zagradi zbroj, u drugoj razlika. Primjenjujući formulu za razliku kvadrata, kvadriramo najprije prvi broj, zatim napišemo znak minusa i kvadriramo drugi broj. Sada ćemo izračunati koliko je to. X na kvadrat ne možemo izračunati, ali možemo izračunati koliko je 2 na kvadrat. To je 4. Imamo x na kvadrat minus 4. Prijeđimo na primjer b. Sada je naš prvi član u stvari 3b. Drugi član je 5. Kvadrirajmo prvi član. Uočite da sada kvadriramo 3b, umnožak 3b, znači monom 3b. Kad kvadriramo umnožak, kvadriramo i jedan i drugi faktor. Znači to bi bilo 9b na kvadrat. 5 nije bio problem kvadrirati, to je 25. Izraz glasi 9b na kvadrat minus 25. Promotrimo malo složeniji primjer koji u sebi sadrži razlomke i decimalne brojeve. Najprije ćemo označiti ono što je prvi član u prvoj i u drugoj zagradi. Uočite da sad imamo razliku najprije, a onda imamo zbroj. To je 1/6 a i u prvoj i drugoj zagradi i 0,1 cd i u prvoj i u drugoj zagradi. Kvadrirat ćemo oba člana, između njih pišemo razliku. Ponovno pazimo da kvadriramo umnoške. Rezultat bi bio 1/36 a na kvadrat minus 0,01 c na kvadrat d na kvadrat. Uočite da ste u drugoj zagradi kvadrirali i koeficijent i varijable, c i d, i kad kvadriramo decimalni broj, kvadriramo ga tako da u stvari udvostručujemo broj decimalnih mjesta. To ste, nadam se, primijetili. Ono što smo sada uočili u ovome primjeru jest da prvi i drugi član mogu biti različiti brojevi, mogu biti samo jedna varijabla, može biti umnožak varijable, može biti umnožak varijable i koeficijenta, znači monomi mogu biti zapisani u različitom obliku. Zato možemo našu formulu za razliku kvadrata pisati radije ovako. Čitamo. Prvi plus drugi puta prvi minus drugi jednako je prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat. Time smo u stvari osigurali činjenicu da prvi i drugi član u razlici kvadrata mogu biti vrlo složeni izrazi. Sljedeći zadatak riješite sami koristeći formulu koju smo malo prije upoznali. Rješenja ovoga zadatka naći ćete na kraju video lekcije. Sada zaustavite video snimku i krenite rješavati sami zadatak. U primjeru trećem pokazat ćemo kako primijeniti formulu za razliku kvadrata na umnošku dvaju brojeva i to tako da izračunamo bez pisanog množenja. Prvi umnožak će biti 42 puta 38, a drugi 113 puta 87. Primjenjujemo formulu koju smo malo prije zapisali. Ako malo bolje pogledamo brojeve u prvom slučaju, vidimo da je 42 za 2 veći od 40, a 38 je za 2 manji od 40. Iz tog razloga možemo zapisati te brojeve kao 40 plus 2, te kao 40 minus 2. Vidimo da smo dobili u stvari umnožak zbroja i razlike brojeva 40 i 2. Primijenimo našu formulu za razliku kvadrata i dobijemo 40 na kvadrat minus 2 na kvadrat. 40 na kvadrat je 1600, 2 na kvadrat je 4, elegantno oduzmemo i to je 1596. U B primjeru je situacija slična. Prvi broj je za 13 veći od 100, a drugi broj je za 13 manji od 100. Zapisujemo ih kao 100 plus 13 i 100 minus 13. Uočavamo članove 100 i 13. Kvadriramo 100, kvadriramo 13, oduzmemo. To je 10.000 minus 169 ili 9.831.
Sada možete zaustaviti video lekciju i pokušati riješiti ovaj zadatak sami na način na koji smo opisali u prethodnom primjeru, koristeći formulu za razliku kvadrata. Ukoliko vas zanimaju rješenja, možete ih pronaći na kraju video lekcije u zato predviđenom dokumentu. U sljedećem primjeru pokazat ćemo obrnuti smjer formule za razliku kvadrata, odnosno razliku kvadrata prikazat ćemo u obliku umnoška zbroja i razlike. Promotrimo sljedeće primjere. I sad najprije uočimo koji su naši članovi ovdje koji su kvadrirani. Primjenjujemo znači ovaj smjer i krećemo. Označit ćemo y na kvadrat i 4 na kvadrat. Očito je da su to kvadrati broja y i 4. Pišemo u obliku umnoška y plus 4 puta y minus 4. I gotovi smo. Pogledajmo sljedeći primjer. Ovdje imamo broj 49, a ovdje x na kvadrat. Kod x nam je sasvim jasno čiji je to kvadrat, to je kvadrat broja x. Ali čiji je 49 kvadrat? Najprije ćemo zapisati 49 kao 7 na kvadrat, minus x na kvadrat. Sad je sasvim jasno koje smo brojeve kvadrirali. I što sad pišemo kao umnožak? U prvoj zagradi 7 plus x, puta u drugoj zagradi 7 minus x. Naravno, ne biste pogriješili niti da ste napisali obrnuto 7 minus x puta 7 plus x. Znači, zapamtimo što smo morali napraviti. Morali smo otkriti čiji je 49 kvadrat. Promotrimo sljedeći primjer. Biće to primjer C. U C primjeru označit ćemo naše kvadrate. 2,25a na kvadrat i 9,49b na kvadrat. Ponovno se pitamo čiji su to kvadrati. 2,25 je kvadrat broja 1,5. Od a na kvadrat znamo. 9,49 znamo da je to kvadrat broja 3/7. Pa pišemo. Kvadriramo, kao što vidimo, monome ovdje. I sada ćemo te članove iskoristiti za rastavljanje na faktore. U prvu zagradu pišemo 1,5a plus 3/7b puta, a u drugu zagradu 1,5a minus 3/7b. Kao što vidite, ključna stvar je otkriti čiji je koeficijent kvadrat, odnosno čiji je kvadrat varijable. Zaustavite sada video lekciju i pokušajte riješiti zadatak treći na način koji smo opisali u prethodnom primjeru. Formula koju koristimo u ovome trenutku ide u ovome smjeru. Znači, razliku kvadrata rastavljamo na umnožak zbroja i razlike. Ili razlike i zbroja kako vam odgovara. Rješenja možete potražiti u predviđenom dokumentu na kraju video lekcije. U primjeru petom pogledat ćemo kako možemo ovaj smjer formule iskoristiti također za računanje sa konkretnim brojevima. Pa promotrimo prvi slučaj i drugi slučaj. Primjećujemo da ovdje imamo kvadrate brojeva 146 i 54. Ovdje bismo prema redoslijedu računskih operacija najprije trebali kvadrirati oba broja i zatim te kvadrate oduzeti. To je prilično posla. Zato ćemo mi ovaj slučaj, odnosno ovu razliku kvadrata, prikazati kao umnožak zbroja i razlike brojeva. Koristimo ovu formulu i pišemo 146 plus 54 puta 146 minus 54. Pogledajmo zašto nam je ovo sad ispalo skroz zgodno. Zbroj ovih dvaju brojeva je jednak 200. Razlika ovih dvaju brojeva je jednaka 92. Ovo je puno jednostavnije sada pomnožiti nego dva puta kvadrirati i jednom oduzeti. Što množimo? 92 puta 2 i dodajemo dvije nule. To je 184 sa dvije nule, 18.400. U ovom B slučaju situacija je još gora. Imate jedan četveroznamenkasti broj za kvadrirati. Prikazat ćemo ovu razliku kvadrata kao umnožak broja i razlike. Pogledajmo što smo sada dobili. U prvoj zagradi dobili smo 2700, a u drugoj zagradi dobili smo 2000.
Pomnožit ćemo 2 puta 27, to je 54, i dodati 5 nula. Koji smo broj dobili? 5.400.000. Mislim da je ovo puno elegantnije i ekonomičnije nego da smo najprije kvadrirali oba broja, a zatim odredili njihovu razliku. Ponovno zaustavite video, riješite sami zadatak četvrti, nemojte kvadrirati, već koristite formulu kako smo prikazali u prethodnom primjeru. Rješenja provjerite na kraju video lekcije. A sada malo složeniji zadaci za učenike koji žele malo više provježbati razliku kvadrata. Koristimo formulu kao u prethodnom primjeru. Razmislite na koji način ćemo ju iskoristiti. Razmislite što su prvi, odnosno drugi član u ovim zadacima i riješite primjere. Vidjet ćete da nije toliko teško kao što na prvi pogled izgleda. Ukoliko niste sasvim sigurni nakon ove video lekcije i rješavanja zadataka da vam je sve sasvim jasno, proučite još malo na edutoriju, kolekciju zadataka i gradivo vezano uz razliku kvadrata. Dokument sa rješenjima zadataka iz ove video lekcije nalazi se na priloženom linku kojemu možete pristupiti preko poveznice ili preko QR koda. I na kraju, kratka provjera, načinjena na aplikaciji Test Moz, nekoliko jednostavnih zadataka. Aplikaciji, odnosno provjeri, možete pristupiti preko navedene poveznice ili QR koda. Zadaci su jednostavni, odgovore i povratnu informaciju ćete dobiti odmah. Puno sreće u rješavanju, nadam se da ćete se zabaviti. Zahvaljujem vam još jednom na pažnji i vidimo se uskoro. Doviđenja!